Sastavni dio svih svjetonazora u povijesti ljudskog roda oduvijek je bila magija. Najmanje u obliku kako se danas shvaća taj pojam kao neki vid skrivene moći za rješavanje problema, a puno više kao složeni sustav interpretacije svijeta, prisutan posvuda i u najrazličitijim oblicima. Duga je povijest života na hrvatskom povijesnom prostoru, pa je tako duga i povijest magije na tom istom prostoru. Magijski sustavi i prakse smjenjivali su se, pretapali, bili potiskivani ili preoblikovani od najranijih prapovijesnih vremena, gdje im sadržaj jedva možemo naslutiti, do novijih vremena, uvijek pomalo skriveni od oka. Ali više ne toliko skriveni. Odnosno, danas tek skriveni između korica knjige Denivera Vukelića, Magija na hrvatskom povijesnom prostoru. A večeras je oduvijek i ovdje, na rubu znanosti. Dobar večer. Denivar Vukelić, doktor etnologije i antropologije, povjesničar, a također i autor knjige koja je i današnja tema, ili bi se moglo reći da je naša današnja tema u knjizi, ili je knjiga tema, to je u ovom kontekstu svejedno. Knjiga se zove Magija na hrvatskom povijesnom prostoru. Dobar večer. Dobar večer. Ovo je znači knjiga prema mojim saznanjima prva na tu temu i u stvari svaki prostor i svaki zapravo, rekao bih, sve nakupine ljudi imaju svoje skrivene povijesti, imaju životne povijesti, imaju one iz udžbenika pa se tamo zapisuju ratovi, raspadi države i tako. Na ovom našem prostoru se živi od davnina, od pamti vijeka, od starog kamenog doba pa prema mlađim. Pa prije nego što malo pogledamo taj kontinuitet magijskih praksi na hrvatskom povijesnom prostoru, što zapravo jest magija? Svako ima nekakve svoje ideje, ali postoje tu i klasifikacije pa i definicije u kojem se području krećemo. Pa u stvari magija je jedno vrlo složeno pitanje i područje i zato mi je trebalo, dakle, više manje i 14 godina da napišem ovu knjigu, zato što kroz čitavu ljudsku povijest, i tako recimo i knjiga koncipirana, možemo podijeliti ljudski svjetonazor na tri velike skupine. To su religija, magija i znanost. Tako da u svakom od tih svjetonazora postoje brojne definicije kako su ljudi promatrali što je magijsko. Od religijskih pogleda koji su gledali magiju obično kao nešto strano ili protivno božanskome, samim magijskim praktičarima koji su definirali magiju kao nekakvu vlastitu moć, a i naravno kroz povijest znanosti od 19. stoljeća do danas, kroz promjene različitih znanstvenih paradigmi i škola, postojale su različite definicije. Ono što je moja definicija magije, dakle nakon svega onoga što sam istražio zadnjih 14 godina dok sam pripremao ovu knjigu, je jedna malo poduža, ali je sveobuhvatna u stvari. I ona u stvari magiju definira kao sustav vjerovanja i praksi, čiji se učinci ne mogu empirijski potvrditi, dakle za razliku od znanstvenih, a u kojima, za razliku od bilo koje dominantne religije, u kojoj duhovna moć dolazi izvana milošću nekog božanskog utjecaja, dakle Boga jednoga ili više njih, vjerovana moć promjene dolazi iznutra, od pojedinca ili kolektiva, bez obzira na to da li je riječ o vlastitoj energiji ili nekom drugom vanjskom izvoru, predmetu, životinji ili sličnome, a kojem se praktičar, dakle magijski praktičar, priklanja te s nekim propisanim ili drugim postupkom vlastite volje, s posjedućim medijima ili bez njih, vjeruje da može utjecati na planirani cilj vezan za sebe ili svoju živu i neživu okolinu. Ova definicija pokušala začepiti sve rupe. Pa, da. Dobro, unutar tog djelovanja, tog sustava, praksi i vjerovanja, postoje svakakve podjele. Nećemo sad ulaziti u sve, ali bilo bi ipak možda dobro navesti za početak da se barem vidi koliko ih ima, a onda i nekako da se malo i omeđi taj prostor. Pa tako je. Dakle, postoje naravno i kroz povijest, upravo iz ovih različitih perspektiva postojale brojne podjele i kako ih je tko radio. Ja sam pokušao u knjizi prikazati najčešće i najvažnije podjele. Ona koja je u biti najveća je ona prema subjektu, znači na koga se odnosi magija,
i to je u stvari, recimo, ona jedna, dakle, općenito najčešća podjela, to je na simpatičku magiju, antipatičku magiju, divinacijske različite oblike magije, kao što su geomancija, nekromancija, kartomancija, hidromancija, dakle, različita proricanja, oblici proricanja, verbalna magija, dakle, uroci, basme, kletve, biljna magija, prirodna magija i tako dalje. Naravno, tu postoje onda i brojne druge podjele koje su, recimo, recimo, podjela u odnosu na religiju, dakle, da li je kršćanska magija, islamska magija ili neka druga, dakle, koja spada u određeni dominantni religijski krug, polarizacijska magija, znači, dakle, koja može biti individualna ili kolektivna, ili, recimo, crna i bijela, kako znači vrlo često u popularnoj kulturi se dijeli magija. Naravno, tu postoje i različite druge podjele, a na kraju, recimo, se tu može i, dakle, pomalo izdvojeno staviti i, dakle, iluzionističku magiju, dakle, koju znamo iz popularne kulture, ali u stvari koja postoji kroz čitavu ljudsku povijest kao jedna siva zona na rubu magije i trika. Da, je li jest ili nije. Tako. Dobro, u kojem, od kada se onda može ići u povijest i kako se uopće mogu uhvatiti tragovi magije na hrvatskom povijesnom prostoru, ako se recimo ide ona davna predpismena vremena, koji bi bili prve naznake upravo takvog djelovanja ljudi? Naravno, takve naznake su nađene svuda po svijetu, zašto bi bilo kod nas drugčije? Tako je, pa mislim, dakle, magija kao jedan od, dakle, ta tri velika svjetonazora u stvari postoji od prve ljudske misle. Znači, dakle, isto kao što su prva ljudska vjerovanja bili, dakle, bila animistička, dakle, vjerovanja u to da je čitav svijet napučen duhovima, dakle, svi predmeti, životinje, biljke, tako je čovjek, osim samih vjerovanja koja su spadala u domenu religijskoga, vjerovao da postoji neki postupci, znači, s kojima se može umiliti tim silama, i, dakle, u svoju korist, isciljivanje, liječenje, inicijaciju i sl. Na hrvatskom povijesnom prostoru od nedavno ovoga znamo, znači zadnjih 10 godina, najstariji primjer su špiljske slikarije u Romualdove pećini blizu Labina u Istri, koje su, dakle, jednako kao i brojne špiljske slikarije u svijetu Lascaux Altamire, dakle, danas između ostaloga smatraju jednim od mogućih dva oblika magijskoga. Jedan je simpatička magija, znači da su slikane, dakle, prikazi životinja, plodnosti ili drugoga, kako bi se taj aspekt privukao u stvarni fizički svijet. A drugi, dakle, jedan nešto novi antropološki pristup gleda na špiljske slikarije kao dio inicijacije, znači prenošenja znanja, dakle, recimo, trenutnog vraća, odnosno magijskog praktičara zajednice, nove generacije koja je u stvari odlazeći u dubinu zemlje i oslikavajući totem jedan ili više zaštitnih duhova, dakle, životinja plemena, na taj način postajao novi magijski praktičar koji je štitio zajednicu. Stvari postaju malo sofisticiranije kako idemo dalje, pa prema mlađem kamenom u dobu, gdje zapravo vidimo da već ima suvremenim rječnikom, bismo rekli, puno luksuza, puno svakakvih praktičnih izuma, veliki broj zdjela, veliki broj svakakve odjeće. I tu opet nalazimo na neke vrsti komunikacije sa svemirom, ono dobne, u tragovima. Vjerojatno ćemo ispomenuti neke od tema kojima smo se i bavili opširnije u nekim drugim emisijama, ali kad pričamo o Hrvatskoj, gdje bi se taj trag magijskih radnji mogao naći u vremenu neolitika? Pa svakako, znači, i neolitika, ali i kasnije već prelaskom u metalno doba, mi na hrvatskom povijesnom prostoru, dakle, zatičemo brojne kulture kojima u stvari ne znamo ništa u smislu jezika, kako su se oni nazivali, tko su bili. Znanost ih naziva prema lokalitetima, znači tipa vučedolska kultura, starčevaška kultura, hvarska kultura i slično, a u čijima, dakle, ostavštinama nalazimo na brojne predmete, dakle, koji su i ritualni, ali i uglavnom magijski, znači, dakle, različiti apotropeji, predmeti za koje se pretpostavlja da su nositelji ih koristili za zaštitu od bolesti, za uspješan lov ili slično, različite obredne posude i tako dalje. Jedna od, dakle, mogućih suvremenih teorija, recimo, i vezana uz vučedolsku jarebicu, popularnije zvanu golubicu, koja je mogla biti i obredna posuda upravo za jedan religijsko-magijski obred. Mm-hmm. Čak, rekao bih, instrument. Tako. Ja, moj prijatelj, prvo kad je uzeo iz Irske, nikad nije vidio tu našu slavnu golubicu ili jarebicu. Prva, bilo je zanimljivo vidjeti da moja prva reakcija bila
krula dok se ja cijelo vrijeme gledao šta se tu točilo ili pilo. Tu su također i već spomenuti u nekim drugim emisijama kalendari koji su u stvari nekad davno bili i također dio magijskih praksi. Kalendar Orion je identificiran u stvari kao, nije to baš nekakva sad top ljestvica, ali kažu da je možda u Europi teško naći zapravo starijeg ako je identificiran ispravno sa svim onim, sa četiri niza suzvježdja koje zapravo definiraju godišnja doba, ali to mogu gledatelji pogledati u emisiji sa profesorom Durmanom. Kad dolazi stari vijek, sad već tu imamo ozbiljne stvari. Već imamo civilizaciju, već imamo profesionalce, imamo miješanje kultura, religija. I kada pričamo o prostoru gdje danas živimo, a prije 2000 godina, pa možda i 2,5, koje nas vraća vrijeme Grka i Rimljana, kakve su se tu magijske prakse sve spajale, provodile, što je zapravo dominiralo u tom starom vijeku? Pa ono što je bitno za stari vijek je to što za razliku od svih ovih starih razdoblja imamo upravo, dakle što je spomenuto, dvije civilizacije koje dolaze na naš prostor, a to su Grčka i Rimska, koje pišu. Znači, dakle, više nam ne pomaže samo arheologija, nego već imamo i povijest. Dakle, imamo povijesne izvore i dakle, onda znamo već i o imenima naroda, lokalitetima, osobama i dakle, nekim dakle, zanimljivim pojedinostima. Recimo, jedan od vrlo zanimljivih naroda koji je živio upravo ovdje u sjevernoj Hrvatskoj, dakle u Panonskoj Hrvatskoj, bio je narod Jaza, koji recimo pokriva danas čitav jedan niz od Međimurja pa do dijela Slavonije i za koji se zna da je u Antici dakle, bio poznat po svojim lječilištima i kultu vode. Znači, dakle, većina današnjih također termalnih toplica kao što su Varadinska toplica, Daruvarska toplica, Topusko i slično, su bila njihova sveta mjesta. To je bio narod Jaza. I recimo i sam rimski naziv za Varadinske toplice, Aqua Jase, u stvari su Jaške toplice. I u Antici su oni slovili kao vrsni vračevi, iscjelitelji upravo vezani uz kult vode. I ono što je također tu bitno, naravno sa širenjem Rimskog carstva. Rimsko carstvo je imalo taj jedan globalistički pristup u kojem je politički osvajalo, ali kulturno je asimiliralo sve osvojene religije, kulturu u svoj korpus. Pa tako mi recimo imamo primjere da je u Zadru pronađena radionica egipatskog religijskog i magijskog pribora. Dakle, ako je čovjek živio na području Jedere, dakle u nekadašnjeg rimskog Zadra, i ako je vjerovao u Ozirisu, dakle Ozirisa Izidu, nije morao odlaziti u Egipat po recimo nekakvu figuricu džeda ili nekakav nakit, nego je mogao otići u trgovinu i kupiti. Također imamo zanimljive primjere koji su prisutni još od Grčke, ali naravno u dakle, doba Rima po čitavom rimskom carstvu, to su takozvane uročke pločice, koje su se koristile u svakodnevici, znači i kod prava, ali recimo i za rješavanje nekakvih ljubavnih situacija, u kojima bi obično osoba urezala u mekanu olovnu pločicu u obliku komada papira određenu kletvu, želju, znači da dakle, nešto ostvari, zamotala i, ili žrtvovala na neko mjesto, zakopala u groblje, u zemlju, bacila u rijeku. Tako je recimo najpoznatiji primjer uročka pločica iz Siska, koja je jedan u biti bio pomoć kod pravnog rješavanja stvari i koja je bačena u Savu, žrtvovana Bogu Savusu, kako bi određen tim ljudi dobio na sudu u parnici protiv drugog, dakle, tima ljudi, vjerojatno trgovaca. Zapravo u povijesti su ovi, ove magijske, mogli bismo reći magijske duhovne tehnologije, shvaćale vrlo ozbiljno i naravno, kod svih magijskih utjecaja neodvojivo je zapravo spojeno vjerovanje u učinku ili teško je tu vidjeti da li se računa odu napred ili odu natrag. Ali kao god da bilo, osim tih recimo alata, takvih recimo magijskog pribora, egipatskog, uročkih pločica, kako još izgledalo u to vrijeme Rimsko carstvo po pitanju onog svega što ono nakupljalo, pa ste mogli naći od evo, egipatske magije do mitraizma. Ako si ti štovao cara da je on glavni šef u selu, sve je bilo u redu. Tu se s kršćanima dogodio mali problem kasnije. Kakve su to još uopće svjetonazori koji su doticali nas tada u vrlo nekakvom živom obliku cirkulirali? Pa recimo, upravo i naš sam prostor je od uvijek bio heterogen. Znači, dakle, i zbog toga što su prije dolaska Grka i Rimljana tu živjeli različiti narodi sa svojim različitim autohtonim vjerovanjima, koja uglavnom nisu u potpunosti nestajala dolaskom ovoga Grka i Rimljana, koji su samo donosili onda različite svjetske utjecaje sa sobom. Tako da su se na našim područjima
pogotovo u gradovima ili recimo na područjima kao što su evo recimo nekakva Toplica i lječilišta, dakle mogli naći svetišta različitih bogova, dakle od recimo nekakvih domaćih, dakle domaćih autohtonih kao što su božanstva rijeka, evo recimo Savus i slično, do ne znam Serapisa, Ozirisa, Izide, Mitre, Marsa, Asklepija i tako dalje. I ono što je bilo sasvim normalno da jedan čovjek dakle može u svome životu dakle, i vjerovati i vršiti različite religijsko-magijske radnje uz dakle, mnogo više božanstava. Znači, od recimo štovanja carskog kulta i žrtvovanja dakle, žrtvi za cara i njegovu obitelj. Recimo, ako je liječnik za Asklepija, njegova žena za Cibelu veliku majku, ako je usto i vojni liječnik pa za Marsa, štovao je svoje pretke i slično. Mogao je također, ako je recimo bio ugledni član društva, dakle srednje i više ovoga, službeničke klase, biti i pripadnik tajnog religijskog magijskog društva, dakle mitraizma. I dakle, na hrvatskom povijesnom prostoru su nađena brojna različita takva svetišta i obredni prostori i to u stvari nije bilo neobično. I kršćanstvo na isti način u stvari dolazi već na hrvatski povijesni prostor u 3. stoljeću, šireći se upravo kroz dakle, gradove od ovih primorskih gradova, velikih kao što su Salona, Jadera i slično, pa prema unutrašnjosti, prema Sisciji, Mursi i drugima. Kako je u to rano vrijeme kršćanstva, dok još niko nije zapravo ni definirao i potpuno je zapravo pogrešno razmišljati o tadašnjem kršćanstvu kao danas, s obzirom da nije bilo niti definirano, bilo je rasprostranjeno, bilo je na različite načine prepričavano, ali ipak se pomalo širilo. Koje su tu došli, dakle, kasnije se kršćanstvo proslavilo time što nije baš voljelo magiju, smatrajući je nekakvim demonskim dijelima, ali u rano vrijeme nije bilo takvo, u to vrijeme još postojali su ideje reinkarnacije u ranom kršćanstvu i sl. Koje su zapravo sa tim kršćanstvom, kako je to utjecalo na magijske prakse, barem za početak u to rano vrijeme? Pa, u stvari, dakle, to vrlo rano vrijeme, mislim, magijske prakse se uglavnom nisu odvajale od religijskoga. Znači, mislim, dakle, sve ono što se dakle, sve što, recimo, što mi danas gledamo kroz znanstvenu perspektivu da je dakle, oblik magijske prakse, kao što su recimo žrtovanje, različiti apotropeji, zaštite i slično, uglavnom je kroz povijest u dominantnoj nekoj religiji ili kultu smatrano dijelom religijskoga. Mm. Tako da zato većinu tih različitih vjerovanja mi nazivamo religijsko-magijskima. Jer, dakle, uglavnom ne postoji granica između religije i magije. Samo je magija jedan dio sustava koji nema veze sa božanstvom, nego sa kanalizacijom energija ili rješavanjem nekakvih problema. Ono što se iz njihovog kursa gleda magijskim, obično je ono nešto što donosi zlo. Znači, ako čovjek nekakvim magijskim radnjama ošteti drugu osobu, znači ili ljetinu, zdravlje i slično, ili su se obično magijom smatrali možda nekakve religijsko-magijske prakse drugih naroda koji u tom trenutku nisu bili politički, recimo, dakle, počudni. To je u stvari bilo i arijansko kršćanstvo vezano uz Ostrogote u to vrijeme koje je opet imalo neke svoje osobine, ali možda bi bilo previše ulaziti u tu zapravo tadašnjim i današnjim, možda rječnikom rečeno, herezu. Možemo, možda kad već se približavamo tom vremenu o kojem se uvijek priča, mogli bismo malo obratiti pažnju na slavonsko starovjerje koje također je prisutno od najstarijih vremena do najnovih, na jednom zapravo jako velikom prostoru. A evo, kod nas je se zadržalo u raznim regijama pod raznim imenima. I to je takav nekakav, u stvari, onaj stari animizam, duhovi prirode koji su personificirani. Na koji način i sve je preživjelo slavensko starovjere do nas i zapravo, mada je već pomalo očigledno, koji bi tu bio magijski moment čim komuniciraš sa božanstvima raznih elemenata, već si ti u nekakvoj zapravo komunikaciji sa tim stvarima. Na koje načine smo uopće došlo slavensko starovjerje ovako kroz podatke i šta znamo o tome? Pa, recimo, ono što je ovog obično danas i dan danas jedan veliki problem u popularnoj kulturi, kada čovjeku piše slavenska mitologija, slavenska religija na internetu, stiče se dojam da je tu riječ o nekakvih 200-300 bogova različitih i slično, dok je ono što naravno znanost, arheologija, povijest i etnologija pokazuju da su različita slavenska plemena imala različita, dakle, svoja patronska božanstva i da ona nisu bila istovjetna u različitim granama. Dakle, primjerice, u nekih zapadnih Slavena jedno od vrhovnih, dakle, božanstava je Svetovid ili ti Svantevid, dakle, drugih pak Perun, u nekih trećih Dažbog i tako dalje.
Ono što je dakle danas poznato da je na našem prostoru u interakcijama slavenskih plemena sa lokalnim romaniziranim stanovništvom, da su u tim interakcijama između 6. i 8. stoljeća bila prisutna dakle, petero božanstava. To su Perun, Veles, Mokoš, Jarilo i Morana. I oni su danas, dakle, različitim istraživanjima akademika Katičića, Vitomira Belaja, Jurija Belaja, Tome Vinščaka i drugih, su analizirana kroz dakle, različite ophodne pjesme. Upravo ono što je zanimljivo, dakle, vrlo često i u Međimurju i dakle, brojnim drugim krajevima mi poznajemo i kroz etnologiju i kroz narodne običaje, folklor, dakle, jurjevske pjesme, ivanjske pjesme, paljenje kresova. U stvari, oni su izravni prežici kolektivnih magijskih praksi. Znači, dakle, sve te starovjerne prakse koje su pratile jedan ciklus godišnji poljoprivredni, vezan uz poljoprivredne radove, uz buđenje prirode, plodnosti i rodnosti, pratili su i određene kolektivne magijske radnje čitavog kolektiva koje, znači, na taj način u isto vrijeme dakle, ponavljao na jedan simpatički magijski način onaj red dakle, iz božanskoga, kako su to bogovi napravili izvan vremena i prostora, tako su i oni u obretu kolektivnom magijskom to prikazivali i na zemlji, tako da bi se taj učinak i ponovio. Kako se crkva sve više institucionalizirala, to je išlo do zgora prema dolje, tako da na terenu baš možda ne možemo pričati u velikoj mjeri o takvoj brzoj institucionalizaciji ili navikavanju nove trendove. Pa eto, kod nas su glavnu riječ u selima na mnogim mjestima imali lokalni svećenici, glagoljaši. I u to vrijeme ti glagoljaši nisu bili nešto posebno odvojeni od svojih sela. Ujutro ste ga vjerojatno vidio da ore, na večer bi tamo držao misu. I naravno, po prirodi stvari, u takvim mjestima, možda malo izoliranima, oni imaju puno drugih uloga, zapravo možda čak sličnih nekim vraćevima drevnim i tako. Koje bi to bile, znači, ovako magijski aspekti onog što možemo naći kada su se počeli pojavljivati, dakle, domaći svećenici na domaćem terenu sa domaćom pastvom i odjednom je trebalo rješavati stare probleme, tuča, kiša i druge. Više nismo imali vrača, sad su se pojavili svećenici. Imali su oni svoj asortiman mogućnosti. Kako je to, na koji način su u to vrijeme, rekao bih, svećenici zapravo također bili neke vrste magijskih praktičara? Pa u stvari, ono što treba, dakle, kao nekakav pogled ovoga crkvu, mi danas gledamo, naravno, u našem 21. stoljeću kao jednu monolitnu organizaciju, no, naravno, kad govorimo o ranom srednjem vijeku, pa i nešto kasnije, u stvari, središta, teološka središta su u velikim gradovima, kao što su Rim, Konstantinopol i tako dalje. Naravno, oni koji su učenicu i koji prenose znanje su misionari, ali u stvari u nekakvim lokalnim zajednicama svećenik, lokalni svećenik, dakle, vrlo često i nije, dakle, toliko dobro govorio latinski. Obično je govorio, zato recimo su i kod, dakle, na hrvatskom prostoru vrlo popularni bili popovi glagoljaši koji su, dakle, držali misu na hrvatskom jeziku, što je, dakle, često bio i prijepor, dakle, neki papi su to odobravali, neki nisu. Ali ono što je tu bilo bitno, da su oni morali kao duhovne osobe, dakle, ispunjavati sve svakodnevne duhovne potrebe, dakle, svojih župljana. Tu govorimo ipak, dakle, o uglavnom seoskom, stočarskom, vojnom stanovništvu koje se bori sa životom i u kojem, u stvari, dakle, visoka teologija ništa ne znači. Dakle, njima treba rješavanja problema od, dakle, nekakvih rituala prijelaza kroz život, rođenje, vjenčanje, smrt slično, ali iscjeljivanje od bolesti, ugriza zmije, pomoć pri stoci, oslobađanje, dakle, ovoga same uljetine, dakle, borba protiv, dakle, tuče i grada. I, dakle, imamo brojne zapise, recimo, pogotovo u kasnom srednjem vijeku i ranom novom vijeku, različitih ljekaruša koje više izgledaju kao, recimo, nekakvi magijski kompendiji nego kao da su imali puno veze sa kršćanstvom. Njihovi autori su bili, naravno, kršćanski svećenici, uglavnom Franjevci, ali, dakle, pisane su na glagoljici, imaju, dakle, brojne zapisane recepte i biljke, trave, načine iscjeljivanja, no imaju zapisane i brojne, recimo, načine na koji su pokušavali riješiti, recimo, bolest.
u kojima vidimo da se pozivaju kroz apokrifne priče na recimo nekakve religijske momente božanskih osoba, Isusa Krista i tako dalje, koji se nikada nisu dogodile, upravo kako bi u nekom ritualu uz pomoć crtanja pentagrama i slično iscijelile osobu, primjerice od ugriza zmija i slično. Isto tako postoje čitave molitve na nekoliko stranica zapisane protiv tuče i grada, koje naravno koriste imena anđela, Boga, Isusa Krista i tako dalje, ali se po svojim formulama i oblicima vidi da je tu riječ u stvari o basmi, bajalici koja se bori protiv tuče i grada kao fizičkog demona koji dakle, postoji negdje na nebu. Tu su naravno i popis narodnih molitvi na raspolaganje narodu. Zašto se smatralo svećenike, pogotovo u Sjevernoj Hrvatskoj, takav termin se koristio graban cijašima? Što bi uopće značio taj pojam? Pa upravo zato što, mislim, dakle, sve do druge polovice 20. stoljeća, uglavnom pučko stanovništvo je nepismeno. Dakle, oni koji su pismeni, osim dakle, ovoga dijela plemstva, su svećenici. Svećenik je onaj koji ima znanje. I svećenik je onaj znači, koji je negdje završio neke škole i obično je postojalo vjerovanje, pogotovo u Sjevernoj Hrvatskoj i dijelu Mađarske, da su završili sve škole, ali i onu jednu posebnu magijsku, gdje su naučili različita skrivena tajna znanja. Pa tako postoje još i dakle, u 19. stoljeću i početkom 20. stoljeća vjerovanja u zagorskim selima, da su u stvari svećenici jednog sela i drugog sela u zavadi. Jer znači, ako jedan svojim moćima odagna tuču sa svoga sela, odagna, mislim, ta tuča neće nestati, nego će otići na drugo selo. Tako da tu vidimo taj jedan oblik koji u stvari je... Kao neki magijski rat, reklo bi se. Tako je, koji je vizualno, recimo, dakle, prije bismo rekli da je možda u nekakvom afričkom selu ili borba između nekakvih šamana u Južnoj Americi, negoli u jednom, ajmo reći, dakle, kršćanskom krugu. Kada dalje tražimo trag magijskih praksi, sad već možemo doći do raznih statuta. Koji su, naravno, kao i sve drugo što su pokušavali regulirati u ljudskom životu, regulirali takve prakse. Koje danas imamo ovako nekakve zakonike ili nekakve zapise koje su preživjeli do nas i što nam oni govore kad riječ o svjetovnim zakonima koji pokušavaju na neki način kategorizirati ili smjestiti magiju na njeno mjesto? Pa ono što u stvari, dakle, mi možemo pratiti u jednom skoro pa kontinuitetu od prvih pisama, znači od Bliskog istoka, od Sumera, Mezopotamije, Egipta, brojne zakonike koji su svjetovno, znači, shvaćali magiju kao jedan od, dakle, zločina uz sve ostale, znači uz krađu, ubojstvo i tako dalje, koji su se prenosili kulturno u i ove civilizacije, dakle grčku i rimsku. Naravno, Rim je kao jedno veliko organizirano carstvo kodificirao sve te zakonike, tako da imamo od Justinijanovog zakonika i dakle brojnih drugih ono što se naziva rimski zakon. I u njemu između ostaloga se propisuju i različiti magijski zločini. Znači, dakle, upravo to što sam bio spomenuo, znači, dakle, nanošenje štete, bolesti, smrti čovjeku, dakle, njegovim životinjama, urodu ili slično. A što su preuzele, dakle, i brojne države nakon pada zapadnog rimskog carstva. I, dakle, mi već u srednjem vijeku, znači, u prvim gradovima srednjovjekovnim na hrvatskom prostoru i komunama na jugu ili slobodnim kraljevskim gradovima na sjeveru imamo statute gradova, kao što su recimo Vinodolski zakonik, Korčulanski zakonik, Hvarski, Krčki i brojni drugi, a u kojima znači se propisuje ako recimo osoba nanese štetu magijskim putem i sad dakle ovisno od razdoblja ili pogleda ili će biti kažnjena globom koju mora platiti knezu, gradu ili slično ili će biti izgnana i šibana, a dakle tu se već pojavljuje naravno i element spaljivanja vatrom. Inače, zloglasna inkvizicija se uglavnom bavila ideološkim herezama. Svjetovni zakoni su često bili ti koji su diktirali ono što smo naučili kroz povijest gledati kao odnos kršćanstva prema vješticama i sl. Možemo sad doći do tog vremena. To je već vrijeme kada se magiju smatra ugovorom s vragom. Pa postoji termin dijaboličko vještičarstvo. Od 14. stoljeća širi se ona poznata knjiga objavljena na hrvatskom, Malj za ubijanje vještica. Kako? Male Maleficarum. Malus Maleficarum. Malus Maleficarum.
Što se znači, sad ulazimo na jednu temu o kojoj smo prije 10 godina već razgovarali na ovom mjestu, znači kako se pomalo mijenja paradigma? Tu odjednom vještica više ne znači samo vješta žena, dobiva neke zlokopne kak se zove, konotacije i sad odjednom imamo opet magijske prakse, ovaj put rekao bih u nekom čak možda sukobu s društvom. Kako izgleda to vrijeme, jedno možda rekao bih čak i prelazno, ali ne zato manje dramatično? Pa, dakle, upravo sa razvojem skolastičke misli, dakle, Toma Akvinski i dakle, brojni drugi teolozi, počinju mijenjati taj koncept, dakle, ideje u kojima osoba može biti magijski praktičar sa svojim nekakvim moćima. Znači, ovo, dakle, domena svjetovnog prava, u kojoj je magija zločin kao i svaki drugi. I oni stavljaju, dakle, mogućnost u stvari da magija ne postoji, da čovjek u stvari nema nijakve magijske moći, nego da ih dobiva ugovorom sa đavlom. Znači, dakle, i da na taj način potpisivanjem ugovorom sa đavlom uz Božju dozvolu osoba može činiti zlo. I upravo taj element će biti dakle, sve više u čitavoj Europi izražen u kasnom srednjem vijeku, a ponajviše u ranom novom vijeku i to u srednjoj, dakle ponajviše jugoistočnoj Europi, dakle poglavito pod recimo njemačkim govornim područjem, znači Svetog Rimskog carstva, Habsburgske monarhije, dakle u kojem dijelu smo mi pripadali i slično. Ono što će, dakle, u stvari često ljudi smatraju da, ono što sam vjerojatno spominjao i prije 10 godina kad sam govorio o progonima vještica, da su progoni vještica se događali ponajviše u srednjem vijeku, nisu recimo. I na hrvatskom prostoru su se ponajviše događali najviše u 17. i 18. stoljeću, jer je tada došlo i do promjene pravne paradigme na čitavom njemačkom pravnom području, a uvođenjem torture u istražni postupak. Znači, to je jedan ključni element u stvari u kojem, dakle, kad god vas neko optuži na gradskom sudu, bez obzira na optužbu, prvo tijekom istražnog postupka dolazite u gradsku tamnicu gdje vam iskusna osoba, mučitelj u našim prostorima zvan Henkar, po njemačkoj riječi, vas ispituje na različitim stupnjevima torture. Od zastrašivanja kao nekakvog nultog stupnja, preko prvog, drugog pa do trećeg stupnja torture, koji su, dakle, sa vrlo domišljatim spravama, dakle, vam nanose ogromne količine boli i na kojima u stvari ćete vi priznati što god da vam istražitelj pretpostavlja. Naravno, samo suđenje, u stvari, potom samo iskaz i prijepis izvještaja i priznanja sa istražnog postupka i, dakle, uglavnom sve više u 17. i 18. stoljeću je, dakle, većina tih presuda smrtna, dakle, i izvodi se paljenjem na lomači. Znači, imali su nevjerojatnu efikasnost u hvatanju zločinaca. Tako je. Koji su bili na, recimo, ili možemo pogledati jedan paralelni razvoj onog istog zapravo smjera nekakve magijske prakse, ali ovaj put, rekao bih, puno manje pod osudom, puno možda skriveni u visokim krugovima društva, on se zvao alkemija. Poslije ćemo možda malo se dotaknuti općenito te pučke ideje o magiji. Međutim, alkemija se paralelno razvijala, alkemiju se bavili visoki krugovi, imali smo mi svoje nekakve alkemičare u povijesti, bilo je o tome riječi. No, ipak na ovom mjestu, kakva to magija odjednom nastaje u 13., 14., 15. stoljeću i tko se njome je bavio, s kakvim ciljem, da ne kažemo s kakvim učincima? Pa u stvari, znači, alkemija već je u stvari kao jedna magijska znanost postoji i u doba Stare Grčke. Međutim, ovog brojna dijela koja su se njome bavila i prije nove ere i poslije nove ere su padom Zapadnog Rimskog carstva nestala i ostala su prepisana tek usponom arapskih kalifata, dakle u 7., 8., 9. stoljeću i vraćena su u stvari u Europu prijevodom sa arapskog na latinski u 11., 12., 13. stoljeću. I upravo tu u to doba skolastike alkemija postaje zanimljiva europskim i teolozima i znanstvenicima i, dakle, veliki dio alkemije u stvari biva proglašen prirodnom magijom, znači ne ovom dijaboličkom, nego shvaćanjem božanskog svijeta. Znači, dakle, u to su ulazili i astrologija, astronomija, nekakvi elementi protokemije i slično. I naravno ovaj jedan čitav filozofski aspekt potrage za kamenom mudraca i slično.
Ono što se sa alkemijom razvilo, dakle, je čitav jedan novi korpus i književnosti, filozofije od velikih različitih renesansnih poglavito autora kao što su Brasilio Ficino i brojni drugi. Sve do velikog Paracelsusa. Oni su u stvari... To se može najbolje zapravo nazvat učenom magijom. Učenom magijom, da. Oni su razvijeni jednu učenu magiju za razliku od pučke magije koja je bila fokusirana na one... Operativna. Operativna, dakle, na svakodnevicu koju smo spominjali. Dakle, ovim se mogao baviti samo neki krug ljudi. Dakle, ili plemstvo, ili svećenstvo, ili bogato građanstvo koje je poznavalo jezike, koje je moglo čitati knjige, koji su imali financije da se bave zvijezdoznanstvom, izvode različite pokuse i sl. Tako da su to često bili ili svećenici, liječnici, farmaceuti ili plemići na svojim dvorovima, pa čak i kraljevi. Ovdje se također pomalo spajaju alkemija i kršćanstvo. I opet se dobiva nešto novo. Paracelsus je možda nekakav utemeljitelj više disciplina, između ostalog i one o lijekovima. Ali eto, kako su se stare malo ceremonalne magije, malo više razine, uklopile u novo društvo? Dakle, Isusovci koji su u 17. stoljeću počeli otvarati škole, svakako su propovijedali protiv magije. Oni su bili neke prosvjetiteljski red, možemo to tako reći. Što se događalo u kontekstu samog kršćanstva? Dakle, u onom dijelu koje je ona apsorbirala na ovim višim, možda rekao bih, obrazovnim, duhovnim razinama? Pa u stvari, znači, dakle, alkemija sve više u renesansi prema baroku odlazi u različitim smjerovima. Znači, ovo što je spomenuto, dakle, Paracelsus već stvara jedan poseban smjer, dakle, jatrokemije. Jedan dio već odlazi prema znanosti. Recimo, znamo danas i da je između ostaloga veliki fizičar i polihistor Isaac Newton između ostaloga objavio i napisao nekoliko alkemijskih dijela, iako ga danas više znamo prema već ozbiljnim razmišljanjima u matematici, fizici, brojnim otkrićima i zakonima. A u one filozofski dio alkemije u stvari odlazi prema kršćanskoj alkemiji, gdje one fizičke pojave kamena, mudraca i tako dalje više nisu eksperimentalne, nego su u stvari jedno promišljanje, traženje Krista unutar čovjeka, duhovno usavršavanje i sl. Znači, dijeli se na filozofsku alkemiju i na ono što već danas odlazi prema znanosti. Drugim riječima, onaj dio koji odlazi u znanost zapravo odustaje od metaforičkog značenja koji u stvari kršćanska alkemija odjednom počinje prepoznavati kao Kristovu energiju i sl. Možemo se spustiti malo iznad tih dvoraca van na teren. Ja vjerujem da čak i danas u većini Hrvatske mnogi ljudi koriste takozvanu pučku magiju. I općenito, što je narod koristio od te magije u praksi i na koji način se u stvari taj cijeli svjetonazor integrirao u neku narodnu kulturu, jer mi danas zapravo vidimo da su mnogi običaje koje smatramo nekim ritualnim folklorom čak u stvari bili izvorno nešto dublje. Dakle, što je narod koristio, da tako kažemo? U pučku magiju spadaju brojni oni, svakodnevni oblici koji su čovjeku nužni za preživljavanje. Znači, s obzirom da uglavnom nije bilo liječnika, tu su svi oni dijelovi vezani uz isciljivanje i čovjeka i životinja, uz porađanje. Znači, vrlo često su se, recimo, same primalje, babice, osobe koje su bile vještije, iskusnije, bavile porađanjem. Ali, vrlo često to porađanje nije bilo samo onako medicinski, nego je pratilo i niz različitih verbalnih formula, biljne magije i dodatnih elemenata. Naravno, tu je uvijek prisutno vjerovanje da je netko bacio uroke na vas, pa onda različite metode kako vidjeti da li je netko bacio uroke na vas, kako očistiti te uroke i ponižiti ih. Tu je naravno i niz različitih divinacija, recimo ono što je već više manje nestalo sa 20. stoljećem, s obzirom da su brojne ove divinacijske magije koje su danas popularne, su bile vrlo često dio alkemije jer su zahtijevale nekakvo upućeno predznanje, znači i kartomantija, geomantija i sl. Ono čime se uglavnom u pučkoj magiji bavilo su bili sortilegijumi
ili ti osteomantija, znači prepoznavanje budućnosti i sadašnjosti kroz kosti. Pa tako recimo u Lici, Gorskom Kotaru, Dalmatinskoj Zagori, Hercegovini i slično, imamo sačuvane podatke o gatanju na plečku, na kobilicu, dakle na različite dijelove životinje, koje obično vodi starješina čitave obitelji, dakle otac, djed ili netko, i koji je po određenim simbolima mogao ne samo predviđati budućnost, nego i tumačiti sadašnjost. Da li ih u ovom trenutku netko mrzi, radi protiv njih, hoće li doći snaha u kuću, hoće li osoba koja su sada tu u obitelji možda umriti sljedeće godine, razboliti se, završiti u zatvoru i slično. To su bila pitanja koja su ljudima značila svakodnevicu. Dakle, za to im je služila magija. Raspon talismana i amuleta u to vrijeme, jer ako je nešto ostalo u grobovima, onda su ostali razni takvi predmeti magijski koji su zakopani sa pokojnikom. Tako je. Pa mislim, ima, dakle, i danas i po različitim etnološkim zbirkama sačuvani su i različito magijsko prstenje, različiti čarobni štapovi koje su oblikovani za različite svrhe iscjeljivanja, porađanja, skidanja uroka, te različiti apotropeji kao recimo murska capa i tako dalje, znači oblikovani od cvijeća ili drveta i slično. Znači, dakle, svi oni oblici koji su se smatrali da mogu zaštititi recimo novorođenče od zlih utjecaja ili osobe u braku, u kući, zaštititi samu kuću i tako dalje. Da, sve te tradicije su zapravo kod nas bile čak jako prisutne, možda bih čak rekao do prijednog naraštaja ili ne znam kako bi bake i djedove nazvao, možda onim naraštajem ispred. Ako se vratimo sad na ovaj tijek razvoja učene magije, gdje su trebali obrazovani profesionalci tijekom povijesti. 17. 18. stoljeće, svijet ide dalje, ide i magija dalje, razvijaju se, razvoj učene magije se može pratiti kroz ta razna visoka društva, tajna magijska društva, koja su postala neka i vrlo poznata krajem 19. početkom 20. stoljeća. Dakle, gdje sad tu magija ima prostor? U kojoj mjeri su tajna društva apsorbirala magiju? Kakva društva? Što su njome htjeli? Na koji način se ona mijenjala? Pa, u stvari, to je jedan vrlo značajan trenutak u povijesti magijskoga, zato što će on utjecati na različite magijske prakse danas. Znači, dakle, upravo jedan dio tih alkemičara, dakle, učenog društva, počeo 17. 18. stoljeću oblikovati različita društva, dakle, visoka društva koja su se bavila magijom, od Rosenkreuzera, recimo, postojalo je i danas postoje različita, dakle, različiti oblici slobodnog zidarstva, čiji su pripadnici u određenim trenucima se počeli baviti različitim ezoterijskim oblicima i odvajati se od slobodnog zidarstva i stvarati tajna magijska društva, kao što je recimo hermetični red Zlatne zore, Teozofija i sl. Koji su se počeli razvijati onda u neke druge oblike u 20. stoljeću. Ono što je tu ključ i što je bilo bitno je da su to sve pripadnici visokog društva, dakle plemići, ili dakle bogati građani koji su si mogli priuštiti i putovati po svijetu, mijenjati znanje, sudjelovati u različitim obredima, pa tako recimo i poznati Aleister Crowley koji je bio također pripadnik iz Zlatne zore, a onda prešao u Ordo Templi Orientis i slično, a čije su zasade u stvari i dakle njihove zasade su stvorile ono što će dakle biti temelj nekih novovjera. Dakle, recimo primjerice na zasadama tih različitih vjerovanja nastaće i brojna društva koja dan danas djeluju. Znači, recimo, kao što je spomenuti Ordo Templi Orientis, ali recimo i dakle brojna različita novovjerja, poput vike, sotonizma i brojnih drugih, a što će u stvari dakle jednim velikim medijskim bumom nakon Drugog svjetskog rata, opismenjavanjem i širih masa i dolaskom modernih medija, televizije, novina i tako dalje, utjecati na ono što nazivamo New Age-om. Znači, dakle, jednom pojavom spuštanja izvan europskih religijsko-magijskih vjerovanja i praksi iz čitavog svijeta u zapadnu kulturu. Znači, kako se, u kojoj mjeri su u Hrvatskoj u 19. stoljeću, recimo 18. 19. koja je zapravo zemlja koja je tek postajala zemlja, koja tek se dizala iz nekakvog, rekao bih, onog
medijskog vremena. Koje su od tih struja kod nas bile dominantne? Dobro, poznata je činjenica da je to sudbina je tako napravila da je prvih dva mjeseca života Rudolf Steiner proživio u Hrvatskoj. Okay. I tu se rodio jer mu je otac bio železničar pa otišao dalje. Ali što je ovdje živjelo kod nas? Pa antropozofija je živjela svakako i to recimo u tolikoj mjeri. Ono što je zanimljivo kao jedan svjetski poznata činjenica, sama teozofija se izuzetno razvila. Ona je i u Sloveniji i u Hrvatskoj imala veliki broj loža. Znači, dakle, teozofija je recimo preuzela oblik na uzoru organizacije prema slobodnom zidarstvu. Tako da su u Zagrebu i u Hrvatskoj djelovala brojna teozofska društva, imali su čak i svoj časopis, velike konferencije. Sam Steiner je također bio teozof koji se onda odvojio u svoj vlastiti smjer antropozofije, ali dakle i antropozofija u jednom trenutku u Europi bila vrlo popularna, dakle popularnija od psihoanalize koja danas je recimo jedan znanstveni pristup, dakle freudovsko-jugovski dakle pristup analizi čovjeka koji je u stvari morao otići u Sjedinjene Američke Države da bi se tek vratio onda u Europu i postao ovo što je danas, ne? Tako da recimo postoji u predratno doba i dakle samo ratno doba gdje se hrvatski znanstvenici, recimo kemičari, fizičari moraju boriti sa antropozofima koji su postali dakle vrlo javno medijski prisutni u dakle promjeni znanstvene paradigme toga doba. Znači, dakle, bili su nekako dakle djelovali na istoj razini kao i ono što se nazivalo službenom znanošću, dakle u liječnici i tako. Uh-huh. Evo i da vidimo da se taj barem sklonost prema magiji, a možda i prakse same održale do danas. Spominjali ste danas dakle te uvozne magije, možemo reći, na kraju krajeva transcendentalna meditacija 60-ih. Šamanizam koji dolazi sad, nećemo ulaziti u definiciju riječi, no vika, sotonizmi raznih vrsti, novo vjerja, etničke religije. Da. Kako biste objedinili te nove magijske prakse koje i kako biste ih možda malo i klasificirali, jer vidimo da su neke vezane uz nekakvu etnički, nekakav koncept, druge su vezane uz nekakvu tradiciju, možda druida, treće su možda vezane uz, ne znam i sam, rekao bih čak možda i načinju svemu što postoji. Da. Kako biste ih ovako opisali? Što se danas biva na tom magijskom, na današnjem, sad više to nije povijesni prostor, to je ovaj današnji. Da, pa mislim, stvar je tome što dakle, svijet ovog 20. stoljeću postaje jedno, sve manje mjesto, jel? Znači, svima je dostupno sve, dakle de facto, i pogotovo u 21. stoljeću. Često nekako još uvijek dakle, dijelovi službene znanosti i religije su zapeli definiranjem svega kao New Age, no pod New Age-om u stvari dakle, možemo pratiti ono što se događalo od recimo 60-ih do 80-ih. Znači, upravo taj jedan boom poglavito recimo istočnjačkih vjerovanja, znači meditacije, budizma, hinduizma i tako dalje, te sjeverno, južnoameričkih, dakle i srednjoameričkih različitih nekakvih religijsko-magijskih praksi. No međutim, paralelno se događaju i različita novovjerja, dakle poglavito vika koja u stvari toliko ne prati te New Age ritmove zato što se stvara kao novi oblik religije. Recimo, ona danas jedno od ubrzano dakle, svjetskih velikih religijsko-magijskih sustava koja je u nekim zemljama pravno priznata, znači dakle, izjednačena religijama koja dakle, zemlja poštuje. Ali se stvaraju i različita ovo što je spomenuto etničke religije koje su u stvari postkršćanske. Znači, dakle, više nemaju veze sa nijakim oblicima kršćanstva, ali nisu niti rekonstrukcije starovjerja. Znači, recimo, obično su etničke religije one vezane uz nekakve grupe nekakvih europskih, uglavnom, naroda, recimo germanska etničke religije i rodnovjerja, slavenska rodnovjerja, grčka rodnovjerja i slično. Znači, to su recimo u germanskom slučaju Asatru, Odinizam i slično. U slavenskom svijetu, dakle, većina slavenskih naroda, dakle, Poljaci, Rusi, Srbi, Slovenci, Hrvati, Ukrajinci imaju svoje različite organizacije i zajednice i viđenja slavenskog rodnovjerja, pa čak recimo i do grčkog helenizmusa, koji je nekakva obnova i dakle, novi način života sa onim što poznajemo kao starim grčkim bogovima, ali
u novom ruhu. Ono što je tu ključno je to da nijedan od tih dakle, oblika nije rekonstrukcija. Znači, dakle, u tim novjerima dakle, nije polazna ideja da ti ljudi misle da su, ne znam, ratnici, seljaci 8. 9. stoljeća ili 5. stoljeća prije Krista, nego da žive u 21. stoljeću, ne, dakle, ali imaju svoje nove korpuse i vjerovanja, i religijskih, i magijskih praksi, dakle, svakodnevici, s kojom pokušavaju se nositi s ovim svijetom, sa informatikom, sa stresom, sa poslom i sličnom, ali vratiti se nekako svojoj etničkoj tradiciji, prirodi, ekoaktivizmu i sličnom. Denimere, hvala vam na ovu, rekao bih, sažetu i konciznu šetnju kroz 10.000 godina magijskih praksi na hrvatskom povijesnom prostoru, pa evo i do danas kad smo mislili da se magija već izgubila, ali nije. I do neke sljedeće prilike, doviđenja. Doviđenja, hvala vam. Hvala i vama na pažnji. Eto, magijske tradicije kroz povijest nisu bile tek zbir pomodnih djelatnosti, nego čitavi svjetonazori koji se od očiju pomalo skriveni, provlače od najdavnijih vremena sve do danas. Možda ostaci tog magijskog pogleda na svijet i danas žive skriveni u nama, baš kao što su tisućljećima mijenjali oblike i prilagođavali se društvenim promjenama, živeći i trajući negdje tamo na rubu. Takav pogled na prošlost magijskog pogleda otkriva više kontinuiteta nego povijesni događaj sa svojim lobom i mat. Eto, u svim tim velikim i malim vremenima uvijek su živjeli ljudi sa svojim osobnim odnosom sa svijetom oko njih. Koji najosobniji, naravno, postoje u ovo doba kad je vrijeme za laku noć.